Središnja manifestacija obilježavanja sutrašnjega svjetskog dana pčela održana je danas u Grižanama. Pčela, kažu Apis mellifera carnica, na planetu Zemlji da živi već 110 milijuna godina. No međutim, tek u ovom stoljeću ili tek u zadnjih 50 godina je doživjela kataklizmu, u stvari jako teško može opstati bez pomoći čovjeka, i da bi opstala za buduće generacije, pčelari moraju sve više uložiti truda, znanja, energije pa i sredstava. Naravno da to ne može biti prepušteno samo pčelarima, treba pomoć šire društvene zajednice. Europska unija i komisija je to prepoznala, tako da ide novi sustav potpore u pčelarstvu od 2021. godine. Dan je u Grižanama bio obilježen edukacijom i aktivnostima usmjerenim na podizanje svijesti o značaju pčele i njihovom presudnom utjecaju na održivi razvoj. Tri su ključna čimbenika. To je na neizostavnost suživota pčele i čovjeka, nema jednoga bez drugoga. Zatim na kritične točke koje trenutno prijete opstojnosti pčelarstva, i kao treća točka poduzeti mjere, utvrditi žarišta koja su najkritičnija i dakle odrediti nositelje kako bi se to stanje prevazišlo. Uoči stručnog predavanja u kući Klović, pčelari su obišli prostor stare škole u Blaškovićima, koji bi trebao postati pčelarski centar. Imamo 67 pčelara na području općine, od toga znači, a može se reći da nekakvih 20-ak ima i OPG, tako da već funkcioniraju po nekom poreznom sistemu, ali jasno da evo, sad mladi već sve više nekakve poslove se bave s tim da nekako pokrenu i taj vid poljoprivrede. Ono što je najvažnije, vrijednost i metka je negdje oko 5 milijuna kuna. Prema tome, ti ljudi su zaslužili da imaju jedan kvalitetan prostor, a taj prostor će podijeliti sa mladima i bočarima iz Blaškovića. Članovi pčelarskog društva Kuš grada Crikvenice i Vinodolske općine već su ušli u prostor temeljem ugovora s općinom. Njegovo daljnje uređenje ovisit će o natječajima i fondovima Europske unije na koje će se projekt prijaviti. Iz tog može proizvesti nova možda radna mjesta za naše aktivne penzionere. Jedno fokalno mjesto gdje bi ljudi sličnih ideja, struka i tako dalje mogli se nalaziti kroz različite škole. Škola pčelarska, škola maslinara, škola svih ovih, nazovi, ruralnih djelatnosti. U svemu tome pčelari će imati podršku Županijskog centra za poljoprivredu i ruralni razvoj. Centar za poljoprivredu već dugi niz godina surađuje na brojnim projektima i manifestacijama sa našim pčelarima i sa pčelarskim udrugama Županije. Poput mednog poljopca, zlatnog ulišta, trenutno je u tijeku projekt koje su sufinancirale gradovi i općine, a to je motrenje medenja. Radimo na zaštiti meda od meduna i meda od kadulje. Osim toga, centar je županijskim proizvođačima meda omogućio i prodajni prostor, već dobro poznatu kašeticu u središtu Rijeke.